Pa gledajte ovako, sad što god da se desi da bude, mislim da Liga nacija 6 utakmica koje slijede od rujna moraju biti priprema, moraju biti podloga za kvalifikacije. Dakle, kroz tih 6 utakmica mora se složiti reprezentacija koja će ili dalje nastaviti u Ligi nacija u ožujku ili početi kvalifikacije i to je ono što treba tako i napraviti plan, jasno ga komunicirati prema javnosti, što je cilj, što je plan i plan mora biti plasman Hrvatske na svjetsko prvenstvo 26. godine i kroz te Lige nacija, utakmice, složiti reprezentaciju, vidjeti što, kako, ko igra, ko dalje ne igra, što će biti. Sigurno da reprezentacija zahtijeva nekakav remont, zahtijeva brzinu, zahtijeva okomitost, zahtijeva moderniji nogomet i treba gledati u tom smjeru. Dakle, Liga nacija bi mora biti priprema za kvalifikacije. Lukine suze jučer su obišle Europu, jeste li razgovarali i obzirom da ste jako bliski, hoće li možda vaša odluka o nastavku u reprezentaciji ovisiti i o njegovoj? Pa gledajte, svako od nas odlučuje sam za sebe. Mi već 2 godine Luku spremamo u penziju i stalno kad će Luka otići. Mislim, treba pustiti Luki, neka on to sam odluči, napravi. Nisam razgovarao s njim o tome. Činjen se da mi skupa, evo, 6-7 godina, zaista imamo dobar odnos, jednu priču zajedničku, ali naravno da mi to ćemo prepustiti Luki, da on odluči, on sam za sebe, ja sam za sebe. Tako da naš put je bio zajednički 7 godina, naš put je bio jako, jako povezan, ali evo, dalje ćemo vidjeti što i kako, što će on, što ću ja. Dobar dan. Evo sad ste odgovorili na pitanje koje sam htio postaviti, ali s jednim uvodom. Naime, hrvatski su navijači stvarno bili sjajni ovdje, glasni i sve, ali ima tu još jedan dodatni moment. Sreo sam već jednu kineskinju u dresu hrvatske reprezentacije, u dresu Luki Modrića i kaže, morala sam doći ga pogledati, uživo, možda je to zadnji puta. Stvarno 10 metara dalje, 2 Japanca, 2 brata, jedan je doletio iz Osake, drugi iz Tokija, dakle, hrvatska reprezentacija je osim u Hrvatskoj i u dijaspori Hrvatskoj postala prepoznatljiva diljem cijeloga svijeta. Pitanje zapravo trebalo biti, jeste razgovarali s Lukom kakav je njegov plan za nastavak u reprezentaciji, kakva je poruka svim tim navijačima diljem svijeta? Pa nisam zaista razgovarao o tome, niti je bilo vrijeme da mi se razgovaramo što ćemo i kako dalje nakon ove utakmice, ali evo i ta činjenica da ljudi iz tih dalekih krajeva prate reprezentaciju Hrvatske, to je ono što ja govorim, što je postala hrvatska reprezentacija, kakva priča, kakav brend, kakva si kvaliteta, 4 miliona ljudi i da mi bez ičije podrške sve to radimo. Ali evo, sad treba biti jak, čvrst i kad nismo uspjeli, kad nismo rezultat ostvarili, ostati čvrsto na zemlji, biti smiren, ne pasti na nikakve te nekakve tragedije, nego i dalje. To je život i Luka će naravno, ponavljam, sam odlučiti to i kako dalje. Što god da on odluči, mi moramo samo se nakloniti na njemu i njegove karijeri, ali ne samo njemu, nego većina ovih dečkih starijih koje mi zovemo senatorima, za koje sam ja posebno vezan i za koje sam ja zaista emotivno vezan. To je točno, ali oni svojom kvalitetom, jučer ste to pokazali, zavređuju, zaslužuju, tako da evo, njihovo je to pravo što će i kako će dalje da odluče, ali mislim da ovih 6-7 godina što su napravili, možda mi govori što hoćemo, ali razgovarat ćemo nakon par godina, 5, 6, 10, pa daj Bože smo živi, pa di smo, šta smo.